Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav, moje ime je Borna Marinić, a vi slušate emisiju Novi valovi dobrote. Danas je naša gošća Ani Galović u najavi emisije. Ja sam se zapravo dobro pomučio da nju ukalupim u neki pojam, napisao sam književnica i istraživačica, ali Ani je zapravo mnogo više od toga. Ona je mlada žena, neumorna, predana u svojem radu, koji nam prezentira evo prošle godine kroz knjigu Mama ne vidim nebo i pretprošle kroz Dječa koji je volio prozore. Obje teme zapravo dotiču se djece koja su često onako marginalizirana, teško vidljiva i Ani ih na sve moguće načine pokušava donijeti na to svjetlo. Evo u tom kontekstu je danas ona sa nama u studiju. Ani, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav svim slušateljima i hvala na ovom stvarno iscrpnom uvodu. Evo, na početku emisije moram spomenuti kako je ova emisija sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Onda se možemo baciti na razgovor. Ani, vi ste 85. godište, vrlo ste mladi, a bavite se ratom. To je pitanje koje često mene zatiče. Otkud jednoj mladoj osobi motiv da se krene baviti takvim nekim teškim temama od kojih zapravo svi bježe? Evo, ja znam odgovor za sebe, ali baš me zanima što ćete nam vi reći. Pa evo, upravo to što ste istaknuli, mi koji smo mlađa generacija, rekli bismo, ja sam 85, odnosno 6 godina sam imala kada je počeo Domovinski rat. Pa eto, jedna zaista znatiželja i interes što se dogodilo. Ali u nekakvim malo, rekla bih, detaljnijim segmentima nas malih ljudi, odnosno običnih ljudi koji su taj rat proživjeli ili kao stradalnici u podrumu ili općenito kao članovi obitelji branitelja. Jednostavno jedan interes zaviriti u taj svijet koji normalno kao dijete nisam mogla znati kao što ga znam danas. Možemo reći da je nekako prema javnosti sve krenulo preko žutih čizama. Možete slušateljima predstaviti žute čizme, blog, zašto žute čizme i što sve ondje mogu naći? Pa evo, upravo tako. Žute čizme su jedan prvi projekt zapravo koji sam nekako, s kojim sam krenula obrađivati temu Domovinski rat, pogotovo s naglaskom na Vukovar, odnosno bitku za Vukovar. Blog je nastao kao ideja da nekako zapišem sjećanja svojih prijatelja Vukovaraca koji su bili ili branitelji Vukovara ili stanovnici ili su kao civili preživjeli bitku za Vukovar. Jednostavno da ta njihova sjećanja ne ostanu samo u nekim našim internim razgovorima, već da ih se zapiše pa da budu dostupna ako nekoga naravno još interesira dublje ta tematika. Žute čizme iz jednog, rekla bih, i novog i starog simbola Vukovara. Vukovarci to znaju od prije naravno i puno bolje. Po simbolu čizama koje su se proizvodile, takozvane kanadžanke, za kanadsko tržište koje je tvornica Borovo proizvodila prije ratnih događanja i čija isporuka je zapravo ratnim događanjima stala, te su one kao takve isporučene, zapravo dodijeljene braniteljima na prvoj crti i civilima kasnije. Zapravo su prošle sve dijelove gdje su naravno osobe i boravile za vrijeme bitke za Vukovar i branitelji i civili medicinsko osoblje. I nekako sam smatrala da je to baš jedan simboličan naziv za temu koja se zapravo bavi svim tim ljudima. Sjećam se prije par godina, sad ne znam točno ni koliko je prošlo, ali objavili ste na tom blogu i tekst o djeci kao žrtvama rata sa posebnim osvrtom na Vukovar. I onda sam ja prolazio taj tekst kao mladi istraživač, bilježio imena, u razne tražilice ih upisivao, međutim nisam ništa dalje mogao saznati o tim imenima.
Zato ste se vi potrudili i 2 godine ste neumorno radili na toj temi, sakupljali materijale koji su na koncu objavljeni kroz knjigu Mama ne vidim nebo. Djeca, evo, sam sam istaknuo u uvodu ovo pitanje, su zaista nedovoljno istražena tema kada je u pitanju Domovinski rat općenito, civilne žrtve u ratu nekako uvijek, to znam iz osobnog iskustva, ostanu sa strane. Odakle početi uopće kada krećeš u takvu neku temu gdje postoji zaista malo podataka? Pa evo, rekla bih, ideja je zapravo nastala baš zato što nije bilo informacija. Znači, bilo tko ko se bavi istraživanjem, pogotovo vi stručnjaci, povjesničari, sve su teme nekako vezane uz Domovinski rat, više manje ili obilježene ili obuhvaćene u smislu i branitelja i događaja, obljetnica, pa možda i suđenja, naravno, svakako i suđenja za ratne zločine, da li haški procesi, da li suđenja u susjednim zemljama, bilo kakva statusna prava. No upravo to, civilne žrtve rata su nekako ostale po strani u smislu da su to više manje bila svjedočanstva, osobna svjedočanstva osoba koje su željele na taj način pridonijeti da nekako iznesu svoju istinu o tome što se događalo dok su proživljavale neka ratna događanja, dok su djeca zaista, evo, vrlo, vrlo malo informacija, tek nekakvi statistički podaci u kojima bismo saznali možda o samo okolnosti stradanja ili čak ni to, recimo možda samo datum rođenja, datum stradanja i područje. Mene to zanimalo, nekako me zapravo najviše zainteresiralo zbog toga što sam vidjela godišta u kojem su mnogi moji vršnjaci. I danas kada gledam i svoj život i život svojih vršnjaka, danas smo mi, jeli, obiteljski ljudi, profesionalno usmjereni, ti naši vršnjaci su ostali djeca. I zanimalo me zapravo tko su bili oni, što im se dogodilo, kakvi su bili kao djeca, što su voljeli, u koju školu su pohađali, jednostavno nekakvih više detalja. Kao što bih rekla, kada osoba premine, onda obično na tim sprovodnim obredima netko drži govor pa ispriča nekoliko rečenica o osobi koja je otišla, u kojoj se i zahvaljuje za vrijeme koje si proveo s njom i kakva je bila i što je voljela i čemu je težila. Nekako sam smatrala da ta djeca zasigurno nisu imala priliku da se neko na takav način oprosti od njih. Ne zasigurno, nego ni njihovi vlastiti roditelji u takvim okolnostima nisu imali niti tu elementarnu ljudsku priliku da se oproste od svog djeteta. Tako da, evo, ideja da se to proširi u jednu knjigu koja bi se opisalo kao neke male biografije životne, tko su bila ta djeca, je bila zapravo nit vodilja u istraživanju. A samo istraživanje počne upravo tako kao što ste spomenuli, prvo od googlanja i traženja informacija, upita mojim prijateljima u Vukovaru da li poznaš nekoga tog imena i prezimena, pretraživanje svih baza, znači knjige Crvenog križa, nestalih, zatim ispostava za nestale ako se sumnja da dijete nije pronađeno, upiti raznim državnim arhivima za statistiku, naravno suradnja sa memorialnim centrom povijesni, Hrvatski memorialni centar Domovinskog rata i gospodin dr. Ante Nazor. Znači, gdje god biste inače, jel, tražili takve informacije, da vidite da li se može. I naravno, onda krenete tražiti susjede, očevice, svjedoke i dok ne dođete do nekoga zapravo od bliže rodbine, ako je moguće, naravno. Dosta dug proces, možemo to iščitati iz vaših riječi, ali i tu on ne završava. I kad nađete ljude i kada pristupite, i mnogi neće ni razgovarati o toj temi, mnogi žele, ali onda vam treba dosta vremena da vam se otvore na pravi način, da vam kažu informacije koje želite čuti. Metoda usmene povijesti je nešto čega mi povjesničari često zaziremo, ali vi ste se spremno prihvatili i mogu reći da, evo, kao povjesničar zaista na pravi način ste iskoristili. Tu je sigurno bilo mnogo emotivnih situacija i trenutaka. Kako jednostavno
učiniti to da to ne djeluje previše na vas osobno i na vaš privatni život? Ili je to bilo jednostavno nemoguće? Teško. Da, nemoguće. To definitivno je nemoguće, zato što upravo to, to je jedna toliko teška situacija. Znači, gubitak djeteta općenito se i u psihologiji općenito u ljudskom razvoju smatra jednom od najtraumatičnijih događaja u jednom životu osobe. Tako da, pogotovo u ratnim stradanjima, vrlo specifična situacija, i kada vi nakon, pogotovo s ovim odmakom od 30 godina, se obraćate osobi koji su te rane nekako na svoj način, da li poveli, da li potisnuli, da li proradili, naravno da je teško. Teško je kada izgubiš, rekli bismo, prirodnim putem osobu koju si volio, ne daj Bože, i dijete, a kamoli u ovakvim situacijama. Tu uvijek treba imati puno strpljenja, zato je taj put dosta dugotrajan, jer ne možeš prisiljavati naravno osobe da se otvore i da kažu sve ono što misle normalno, dok oni upoznaju, dok steknu povjerenje, dok vide da ono što ti radiš zapravo služi tome da se sudbine tog djeteta zapiše i da ona jednostavno ne bude zaboravljena, da to nije neka potreba za istraživanjem rana ili ispitivanjem nekakvih okolnosti, već jednostavno da oni daju, poznavajući svoje dijete, braću, sestre, stričeve, tko god je već bio uključen u taj proces, da jednostavno sami ono što bi danas rekli o tom djetetu, da to ostane zapisano i da oni budu zadovoljni da se eto dijete ipak negdje spominje. Moramo spomenuti kako i pored te metode usmene povijesti, pored svih tih dokumenata, neumoran vaš rad se vidi u tome da ste koristili i dostupnu periodiku i nedostupnu periodiku, možemo to tako reći. Tu knjiga obiluje i citatima iz knjiga poput Alenke Mirković ili Drage Maksimovića. Dakle, jedan sveobuhvatan proces koji je na kraju rezultirao tom knjigom. Koliko je dugo trajalo istraživanje? Ja sam ovako odokativno iz prve ruke, pošto sam pratio sve to, rekao 2 godine, ali koliko je u stvari zapravo? Pa kada bismo uzeli u obzir da baš nije samo koncentracija na djeci, onda je to puno, sigurno više od 7 godina. Jer pročitati sve transkripte sa suđenja u haškim procesima, gdje imate samo 30 svjedoka, tužilaštva od kojih je netko svoj iskaz davao danima, imate onda i svjedoke obrane, pa zatim imate cijeli proces u Beogradu vezan za slučaj Ovčara, gdje su svi transkripti pisani ćirilicom, koju eto ja sam prva generacija koju nije morala u školi učiti, ali jednostavno iz želje i potrebe da što točnije i konstruktivnije shvatim sve što se dogodilo, da mi neka informacija ne promakne, jednostavno naučila sam ju i to mi je stvarno puno koristilo, isto je uključeno svakako u knjigu. Ovo što ste spomenuli za citate, pa smatram, s obzirom da čitajući tu literaturu pa povezujući pojmove da se zapravo piše o istoj osobi ili o djetetu koje je negdje spomenuto, s obzirom da to nije događaj koji se često spominje. Znači, kada dijete pogine ili strada, to su neki autori, zapravo to su svjedoci bitke za Vukovar, zapisali. Jednostavno, meni su se ta sjećanja nekako i ti njihovi reci najviše urezala, i kasnije kada se spajala ta slika tko bi mogao biti, evo, u knjizi je zapravo rezultat tih sabranih pronalazaka, rekla bih. Evo, poštovani slušatelji, nakon što smo se evo u prvom dijelu osvrnuli na to kako je nastajala knjiga Mama ne vidim nebo, u drugom ćemo nešto više reći o samom sadržaju knjige, a do tada ostanite uz HKR, slijedi kratak glazbeni predah. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, danas u Novim valovima dobrote ugostili smo Ani Galović, autoricu nedavno objavljene knjige Mama ne vidim nebo. Nama povjesničarima, Ani, knjiga je zaista vrijedan izvor informacija i vi ne samo da nam dajete da se njome koristimo, nego nam i pomažete da kasnije prezentiramo te priče. Evo, slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, neke od njih mogu čuti u domoljubnim minutama koje uređujem svakog jutra u 9:30. Jedna od tih priča
Vi ste rekli, vaši vršnjaci su bili ti koji su stradali u bici za Vukovar i nakon nje. Međutim, jedna malena djevojčica trebala je biti moja vršnjakinja, trebala je biti 92. godište, međutim rodila se nekoliko mjeseci prerano u Vukovarskoj bolnici. Riječ je o Antoniji Zeko. Možemo li se dotaknuti te priče? Naravno, evo jedna od zaista neispričanih priča koje smatram da zaslužuju svake poštovanje i pijetet, s obzirom da vjerojatno šira javnost nije upoznata sa tim događajem. Antonija Zeko i Ivan Kljajić su najmlađe žrtve stradalnici bitke za Vukovar. Evo ukratko, Ivan Kljajić je sa 6 mjeseci poginuo u skloništu svojem ocu u naručju od granate. Antonija Zeko, evo, rekli ste, bila bi vaša vršnjakinja, djevojčica koja je prerano rođena, majka je u bolnici radila kao djelatna osoba dok je otac hrvatski branitelj bio na položaju. I eto, spletom tih okolnosti, tih 10 dana prije samog kraja, odnosno prije sloma obrane grada, Antonija se rodila u Vukovarskoj bolnici i stavljena je u inkubator. S obzirom da je bila potreba da bi preko inkubatora normalno dijete moglo se razvijati. No, s obzirom da je bolnica sustavno granatirana svakog dana, granata koja je pala i prekinula dovod struje na agregatu koju održava u inkubator, jednostavno je ugasio i Antonijin život. Antonija, evo, nadam se da će ovo biti prilika i poticaj da se i te najmlađe žrtve u Domovinskom ratu nekako spomenu, jer su sva djeca jednako vrijedna. Naravno, treba spomenuti da su djeca u biti stradala i kao žrtve teškog granatiranja, posljedica teških povreda, žrtve su egzekucija i naravno, evo, stradanja od eksplozivnih sredstava. No, imamo i ovakvih slučajeva gdje je dijete preminulo. Naravno, bilo je još djece koje su prerano rođene u Vukovarskoj bolnici, no na svu sreću oni su preživjeli. Danas su, evo, ljudi koji normalno žive. Dakle, uzeli ste jedan okvir za dob od zaista malenog nedonošća koje je imalo tek jedan dan do nekih koji su zapravo bili na pragu punoljetnosti. Koliko je zapravo djece obuhvaćeno u samoj knjizi? Koliko sudbina? Pa s obzirom da je kod nas u državi zakonom definirano da su djeca osobe do starosti 18 godina i jednostavno čak se ni europska politika još nije, što se tih ratnih događanja nekako usuglasila koje parametre točno uzeti, pa se svi drže toga, tako sam ja onda držala taj primjer. U tom kontekstu, kada govorimo samo isključivo o gradu Vukovaru, za vrijeme od nekakvog službenog, odnosno kako bismo rekli, od 5. mjeseca kada su se počela događati ratna događanja na vukovarskom području, ali i od kolovoza kada je počela potpuna okupacija grada. Rekli bismo 27 djece je izgubilo život na spomenute načine, no prestankom ratnih djelovanja u kasnim mjesecima također imamo 5 djece koje su bili žrtve egzekucija i isključivo žrtve egzekucija i jedno dijete koje je poginulo od zaostale eksplozivne naprave. Neki će reći da ste radili zapravo posao institucije i to je dobrim dijelom točno, međutim vi se niste tako postavili, već ste prihvatili pomoć institucija u vašem istraživanju. Evo, zanimljivo, ima prije 2 dana Siniša Rajković, jedan od djece žrtava bitke za Vukovar, bi proslavilo da je živ 46. rođendan. Bio je to jedan mladić, omiljen, možemo to tako reći, u Vukovaru, barem ga se tako njegovi vršnjaci sjećaju, koji se zapravo uopće nije nalazio u bazi nestalih. Pa evo, Siniša je također i uz Antoniju Zeko jedna od, rekla bih, toliko nekako neispričanih priča. Siniša je kao 16-godišnjak sa svojom majkom proveo bitku u podrumu, u skloništu, dok je njegov otac kao branitelj poginuo početkom 11. mjeseca na prvoj crti.
padom zapravo slomom obrane grada i razdvajanjem civila na velepromitu Siniši se gubi trag, iako je njegov prijatelj iz djetinjstva vidio kako nepomično leži na jednom komadu kartona. Naravno, 11. mjesec, noć pada brzo, već negdje oko 5 popodne, više jednostavno kasnije kada se razdanilo Siniše nije bilo. Znači, Siniše nema ni danas, njegovi posmrtni ostaci nisu pronađeni, on je evidentiran kao osoba koja je ubijena, zapravo umrla, no eto, spletom okolnosti Siniša se nije nalazio uopće u bazi podataka traženja nestalih osoba. I evo, pisanjem uspjela sam pronaći dvije osobe iz Sinišinog djetinjstva, Tajanu Andrić i Mariju Mihelić, koje su se družile sa Sinišom kao djevojčice. Osim toga, Marija Mihelić kao Sinišina simpatija učinila ono što mi djevojčice radimo u fazi odrastanja. Pišući svoj dnevnik, na jednoj stranici zalijepila je Sinišin pramen kose. I nekim čudom taj dnevnik koji je stajao 30 godina skoro u jednom podrumu u obiteljskoj kući Mihelića uspjeli smo pronaći i nažalost ono što bi trebala biti mladenačka uspomena postalo je predmetom DNA analize. Siniša je majka i danas živa, samo ne živi u Republici Hrvatskoj, no evo, nekako bih rekla, spletom svih ovih okolnosti sada imamo i DNA uzorak, imamo majčinu krv, zapravo ono što je nekako najvažnije u tom utvrđivanju u procesu identifikacije. I ja se nadam, osim i pramena kose koji postoji, da možda jednog dana ćemo imati, nezahvalno je reći, tu sreću da i Siniša ima svoje posljednje počivalište kao što ga zaslužuje. Evo, pridružujem se tim nadanjima. Mnoga od te djece zapravo skončila su vrlo okrutno, evo i vjerojatno sam Siniša, na zaista bestijalne načine. Međutim, baš to je poruka ove knjige, jedna antiratna poruka kojom se dokazuje koliko je zapravo rat veliko zlo. Vaša knjiga ne poziva na nekakvu mržnju ili bilo šta slično, već baš suprotno tome. Pa evo, ako se možete usvrnuti i na taj aspekt jedan gdje ste zapravo pokušali poučiti i mlađe generacije ove koje dolaze o tome da su njihovi vršnjaci stradali, da je rat veliko zlo i nešto malo sitno o tome. Da, jer knjiga je zapravo, koliko god tematika bila bolna, vašim tim literalnim talentom ste nadoknadili neke druge nedostatke i mogu je čitati zaista i mlađe generacije. Hvala na ovim riječima. Pa evo, ja sam svakako htjela da knjiga u prvom redu ne bude neka zbirka usmrtnica i da to je, ja kažem, knjiga za život, s obzirom da su to djeca koja su jednostavno trebala živjeti, a taj život im je naprasno prekinut ratnim događanjima i osim što je njihov život prekinut, uništene su cijele obitelji. Svakako prvi razlog mi je zbog naše povijesti, s obzirom da i djeca su sudionici rata, najveći pijetet djeci koja su poginula, nestala i stradala, ali tu su naravno i djeca svjedoci rata koji su preživjeli bitku kao djeca, koji su bili djeca koji su preživjela vukovarski proboj ili bilo koji dio, s obzirom da je moja knjiga o Vukovaru, ali neovisno, znači i djeca Osijeka i Petrinje i Gospića i Dubrovnika, uopće nije bitan dio koji se odnosi na ratna događanja, tako da jednostavno nekako smatram da ono što nije zapisano brzo se zaboravi, a oni zaslužuju. Svima je poznato da kroz Europu, znači kroz europsku povijest, pogotovo vama povjesničarima, koliko je uloga i Ane Frank i jednostavno nekakvog simbola dječje žrtve u Drugog svjetskog rata i nekako dopirući do svijesti ljudi što ratna događanja mogu učiniti i obitelji i društvu i kakve ljude smo mi odnosno izgubili u tim ratnim događanjima. Smatram da nažalost mi imamo
preko 360, mislim da je podatak, djece koje su stradala u Domovinskom ratu i u svojoj djeci nešto za ispričati, jer zaista oni to apsolutno zaslužuju. Vaša priča ne staje na knjizi, evo nedavno je, čuli smo i na Hrvatskom katoličkom radiju, otvorena izložba u Vukovaru o toj djeci. Dakle, knjiga je pobudila veliku pažnju šire javnosti i nadamo se da će doprijeti do mnogih domova i da će mnogi pročitati. Gdje se knjigu može nabaviti? Pa evo, samo bi se osvrnula svakako, evo, izložba u pastoralnom centru u crkvi Svetog Filipa Jakova, zapravo u pastoralnom centru Sveti Bono u Vukovaru. Frevica Jagodić je postavio izložbu, ona će biti uskoro gotova i eto, zainteresirani posjetitelji koji dođu u Vukovar, naravno i Vukovarci, kao i članovi obitelji stradale djece, uvijek će imati priliku negdje nekako vidjeti tu neku vrstu spomen sobe za djecu koja su stradala za vrijeme bitke, odnosno početkom okupacije. Knjiga se može nabaviti u svim većim knjižarama, od Školske knjige Dominović, knjižara Nova u Osijeku, dostupna je u Vodotornju u Vukovaru, zatim kod spomenutog Frajvice Jagodića, tako da evo, samo je dovoljno upisati u internet tražilicu i navešće vas. Osim toga, knjigu se može nabaviti i na Instagram profilu preko nagradne igre vaše stranice Domovinski rat, dogodilo se na današnji dan, pa evo. Evo, domovinskirat.hr na Instagramu, pozivamo slušatelje da pokušaju osvojiti knjigu. Ako ih je zainteresirala tema, nadamo se da je. Da. Evo, vrijeme nam je zapravo proletilo, prošli su nam novi valovi dobrote, zaista u jednom tonu s pijetetom smo se prisjetili žrtve djece Vukovara. Evo, Ani, želimo vam puno sreće u daljem radu i nadamo se da će biti još prilike da vas ugostimo u studiju Hrvatskog katoličkog radija. Hvala vama na svemu i vašim slušateljima. Lijepi pozdrav. Evo, poštovani slušatelji, hvala vam što ste bili danas s nama u novim valovima dobrote, koje su za vas ostvarili novinarka Kristina Levak, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica, a emisiju je uredio Borna Marinić. Do slušanja! Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.